Dragi slušatelji Radio Postaje Mir Međugorje, lijepo vas pozdravljamo u još jednoj emisiji Susret. A pozdravljamo i našu gošću Zrinku Marinović-Šarić, Hagio asistenticu i evangelizatoricu u zajednici Molitva i riječ, inače suprugu i majku šestero djece. A kako je ovo emisija uoči majčinog dana, onda ćemo možda odgovoriti i na brojna pitanja u svezi te teme, jer evo, majka šestero djece mogla bi biti pozvana itekako odgovoriti na ta pitanja, a kada je u pitanju zajednica Molitva i riječ i iskustvo Hagio asistentice i evangelizatorice, onda je to dodatna snaga odgovora na brojna pitanja. No, gospođo Marinović-Šarić, čujemo li se dobro? Čujemo. Dobro nam došli u emisiju. Hvala vam lijepa na pozivu. Drago nam je što ste s nama, mislimo da neka providnost je opet uticala na to da se nađemo s vama u ovoj emisiji, pa ćemo vas za početak zamoliti da nam se malo predstavite, da vas upoznaju i naši slušatelji, ali i mi. Nastojat ću, hvala. Zrinka Šarić Marinović, rođena 62. u Poličniku kraj Zadra. Rekla bih da sam djetinjstvo jako lijepo provela u Poličniku, u jednoj obitelji koja je praktično vjerovala, jel tako? Tako u nekim 13. godinama, rekla bih, doživjela sam tako neka bezbrojna pitanja egzistencijalna i tu je bilo neko moje mučenje. Naglasit ću zato da je jedan obrat se dogodio vrlo rano u nekoj 17-18. godini i odmah netom poslije srednje škole odlazim u Zagreb. Tu sam čak upisala laičku teologiju još dok je bila gore na Kaptolu i tako nakon, mislim da je to bilo neke 83. odlazim prvi put u Kanadu. Onda 85. opet ponovo kad sam se vratila u Kanadu i to je moja godina vjenčanja. I tako nekako, ne znam koliko sam uspjela reći, ono bitno. Da, majka šestero djece, a evo, Molitva i riječ, zajednica u kojoj ste sada, itekako govori o majci, jer majka je zapravo ona koja u svome životu, čini nam se, nužno njeguje molitvu i uvijek mora imati riječ. A kako ste vi došli do zajednice Molitva i riječ? Eto, upravo to. Znači, ja sam doživjela jedan zanimljiv obrat sama vrlo rano. Doživjela sam u tim svojim onako, poslije sam ja to shvatila, jel? U tim svojim bazičnim ranama neprihvaćenosti, ostavljenosti, jer sam bila i u bolnici i osjećaj neprihvaćenosti, to uvijek negdje dobijemo u nekoj bazičnoj dobi, jer sam ja blizanka pa su se uplašili kud ćeš sa dvoje djece, jer smo bili šesti, sa tri brata i tri sestre sam živjela i onda sam na neki način, valjda to se sve na mene nakalamilo, jel? Onda je zahvatio besmisao onih 13 godina, tada sam još doživljavala jako teško smrti, a doživjela sam i smrt svoga djeda kojeg sam jako voljela i s kojim sam odrastala i onda sam tu se teško izvlačila onda u toj nekoj godini 18. doživim doslovno da ja nisam ostavljena, da ja nisam neprihvaćena, da me netko od početka zavolio i volio i htio i da ima smisla zašto sam na zemlji, zašto netko odlazi sa ovog svijeta. Tako sam dobila te neke odgovore, ali ja nisam znala šta se događa, nego sam jednostavno doživjela kao to je Isus, a ništa o Isusu ne znam i to je kao neka moja tajna ljubav i tako sam nekako postala radosna, ali jako sam se bojala to reći negdje jer mi je trebala neka potvrda. I kad sam otišla prvi puta u Zagreb, poslije srednje škole, ja sam odmah se srela sa profesorem Ivančićem i njegovim predavanjima u Frankopanskoj, slušala sam i odmah sam sudjelovala i na seminarima i tu sam ja zapravo dobila odgovore sve. Potvrdu, to je istina, to je pravi Bog, Isus Krist iz Nazareta, to je ušao u mene neki mir, neka sigurnost, dakle ona potpuna obraćenje, baš sam se obratila, znala sam kome sad pripadam, kome to ja to mogu, rekla bih, nasloniti se na koga.
i tako. Ali onda sam otkrivala i sve te rane, dugo sam trebala doživjeti te rane. Naravno da sam to u toj molitvama iscjeljenja u seminarima doživljavala sam dosta iscjeljenja tih rana, ali puno je toga ostalo. Ali dovoljno je bilo da ja zapravo, rekla bih, čak promijenim onaj mentalitet u sebi, one mlade djevojke, onaj bunt, da bi ja bila neka, rekla bih, ovo je dobro da čuju mlade djevojke, da se okrenem samo sebi, da budem slijedila svoju neku viziju, pa svoju karijeru, da budem sebična i tako dalje. To je vrlo kompleksno pitanje kod mladih djevojaka. I tu u tom obratu ja sam doživjela, a ne, zna netko kamo mi je poći, zna netko što mi je činiti. Onda sam se i otvarala sam, tada sam gledala mladiće drugačije, jer bila sam vrlo razočarana u mladiće. Mladići su gledali nekako u djevojci, u meni, samo tijelo. Ja sam željela da vide mene kao osobu. I onda sam na neki način, eto, baš u toj ljepoti spoznaje, pa oni mogu poznati mene, pa ja sam nešto više od tijela, puno više. I tu sam se zapravo otvarala pristupima, jel tako? Tako sam na neki način i dopustila svom mladiću, odnosno danas suprugu, eto, da se približi. Ali sve je to slijed profesora Ivančića, gdje sam ja puno otkrivala ko sam. Molitva je riječ živi i nakon profesora Ivančića. Što vam se čini, hoće li ona opstati? Na koji način danas djeluje zajednica Molitva i riječ u svim svojim ograncima? Je li još uvijek nosi istu poruku, odnosno koliko je uspjeva prenijeti danas kada više među nama nema profesora Ivančića? Prekrasno je ovo pitanje i odgovor je samo jasan. Zato što zajednica, molitva i riječ nisu samo ljudi. Zajednica je djelo Božje. Čak nije profesora Ivančića. To je očito djelo Božje. Kroz jednog svećenika odanog, koji se dao potpuno sav. Zajednica će ostati uvijek, jer ljudi se mijenjaju. Ljudi se mijenjaju, ali zajednica se ne mijenja. Ona ima pravila utemeljena u samom Kristu, u crkvi katoličke vjere, u katekumenatu. I dakle, na tom je iznikla, ali one zadnje, posljednje riječi profesora Ivančića, jer sam bila uz njega, kada je od zadnje riječi govorio, znam da se uhvatio za čelo i brinuo i rekao, šta će biti sa ovom hagioterapijom? Doslovno mi je rekao Zrinka, šta će biti sa ovom hagioterapijom? U jednom trenutku je rekao, baš me briga šta će biti. Ovo nije moje djelo, ovo je djelo Božje. Ali stvarno je spoznao te zadnje sekunde, tako mu je bilo sve kristalno jasno. Jasno, ali moram priznati da u zajednici postoje vrijedni ljudi, vrijedno vodstvo, doista rade, doista se trude, seminari non stop traju, jel tako, na sve moguće načine, tribine hagioterapijske, evangelizacijski seminari, po gradovima drugim, po zemljama, redoviti susreti, međunarodni susreti ljetni koje je sam profesor Ivančić držao, i dalje dolaze stranci u našu zemlju, i dalje vide taj hrvatski brand, hagioterapiju koja je iznikla iz evangelizacije. Dakle, mislim da ovome neće biti kraja, jer Bogu nikad kraja, a ovo je Božja stvar, ovdje je Bog, živi Bog je prisutan u evangelizaciji i u zajednici molitva i riječ. Možda ne bi bilo loše spomenuti što je to hagioterapija, podsjetiti one ljude koji možda trenutno ne znaju, iako je o tomu bilo govora u našem programu, gostovao je Iza života profesor Ivančić, i izlazi li još ono glasilo Hagio.hr? Da, izlazi Hagio.hr, vrijedno su to ljudi, naša Anđela je urednica sada tog časopisa, uvijek Bog providi ljude koji će raditi. Hagioterapija je iznikla iz trećeg dijela evangelizacije. Dakle, molitva iscjeljenja, profesor Ivančić je vidio dok je imao seminare molitva iscjeljenja, jel tako, vidio je da tu nešto još nedostaje, da vjernici
na neki način, iako su vjernici, dođu liječiti svoje rane, oni na ime Isus opet nešto ne znaju reagirati, boli, ne znaju prihvatiti, ne znaju doživjeti Isusa iz Nazareta, kao da im još nešto manjka i fali. I kako je on istraživao, otkrivao antropološku medicinu, tako je i nazvao, otkrivao čovjeka, on je vidio zapravo da čovjek unatoč tome što ima tu svoju religioznost, da ona može biti ranjena i da ne može doživjeti netko Boga zbog izranjene religioznosti. Otkrio je bezbroj moći, snaga, sposobnosti, a to je nazvao organi duhovne duše, u samom čovjeku, u organizmu, duhovne dimenzije, duhovne duše, kako je nazvao. I oni su svi, oni su zapravo, mnogi organi su ranjeni. I ranjeni smo na bazičnom području, tamo gdje je čovjek od začeća do treće, četvrte godine. A onda u egzistencijalnom području čovjek besmisla, tamo gdje je ranjen je u tom smislu, traženje smisla, tko je on, otkuda je on, kamo ide, čiji je on, tako u traženju, dakle, samoga stvoritelja. Isto tako te organske rane. Znači, hagioterapija pomaže čovjeku otkriti tko je on, okay? Jer uzalud nam da mi otkrijemo u crkvi tko je Bog, jel tako? Ali jako je važno i otkriti samoga sebe, tko sam to ja, čija sam ja, otkuda sam ja, kamo idem, i da isto tako vidi sposobnost razvijanja i da vidi znači regeneriranja moždanih stanica ili rana ili organa duhovne duše, samog tog antropološkog dijela čovjeka. Znači, to je doslovno antropološka medicina. Sada je vrijeme, da, sada je vrijeme za jedan glazbeni predah, a čućemo skladbu Odvjetnica žena, za koju je tekst napisala upravo naša gošća Zrinka Marinović-Šarić, a glazbu, odnosno pjevatu skladbu, Ana Marija Šarić, njezina kćerka. Pa poslušajmo Odvjetnica žena.
što blještiš u noćima vječnim. Naša je gošća Zrinka Marinović-Šarić, HGO asistentica i evangelizatorica u zajednici Molitva i riječ, supruga, majka šestero djece i kao takva, možda joj je lakše održavati kao takvoj predavanja majkama u zajednici Molitva i riječ, ali i predavanja u dječjim vrtićima, školama i drugdje gdje se osjeti, gdje se prepozna potreba za predavanjima. A zapravo, komu držite predavanja, kakva predavanja, koji su to izazovi s kojima se danas susreće čovjek, s kojima se susreće žena, majka? Doista, izazovi su razni. Ženi, ja bih rekla da je ženi danas najteže. Najteže zato što je toliko toga uspjela, toliko je toga pomogla sebi da dođe do nekoga, jel, prava i vidjela. Opet je nekako dobila jedan težak teret, tešku muku, a to znači... Kako će zapravo odabrati ono bitno? Kako odživjeti sebe kao ženu? Zato što je društvo nameće sasvim drugačije. Da ona mora uspjeh imati, da mora, jel tako? A onda se susreće sa teškim onako problemima zato što je dijete kao osoba potrebno nje. Dijete je potrebno čovjeka. Znači nekoga koje je neprestano uz njega. Eto, pa zato pozivaju i razne udruge i čak molitvene zajednice i u crkvama i u župama i recimo roditelji, odnosno majke i krizmaricima i pričesnicima, vrtićima, školama i tako, zato što se svugdje nalazi, znači žene koje su svjesne koliko se moraju dati. A ona doista, ta žena, ona može dati, zato što je konkretno nešto za osobu. To može više spoznati nego jedan muškarac. Zato bih poželjela nekako pomoći toj ženi današnjice da naglasak stavim na obrat, to znači obraćenje, i na ozdravljenje, iscjeljenje duhovnih rana. Zašto? Zato što kad se obratimo, kad mi doživimo obrat, da smo doživjeli, smo se obratili od sebe prema Bogu, od svijeta prema Bogu, jel? Da je Bog taj ključan, da zbog Boga mi nešto odlučujemo, zbog Boga, Bogu mi želimo nešto činiti, Bogu za ljubav, onda nam to neće biti teško. Onda ćemo osjetiti da smo mi pozvane u tu priču. Da su nam u nama date sposobnosti, mogućnosti, moći, snaga, vrhunske sposobnosti ženci bane. Znači, a isto tako svijest da su u nama teške rane od djetinjstva, da smo imali krive modele, možda svojih roditelja, možda svojih mama. I tu se onda treba, znači, biti svjestan da se trebamo i liječiti iznutra, duhovno izlječenje doživjeti. I onda će žena imati tu silu i snagu u sebi i moći će, otkriće koliko može. Jer ovako, ako joj se neprestano uskače, ona gotovo ne otkriva kolike su njene snage i moći.
A kako prepoznati gdje i kojim putom krenuti, gdje je pravi odgovor na ova pitanja i ovo što vi nudite, jer žena današnjice živi negdje svoj život, trči, radi, najčešće rastrgana između doma i obitelji, između obveza s djecom i ostalih obveza u obitelji i obveza na poslu, i ako se i zaplete u nekakav krug, ako ima odgovore, ako nema odgovore na sva pitanja koja se postavljaju, kako znati izići iz svega toga? Evo, iskreno, dobri su i konkretni su seminari evangelizacije, a i hagioterapija. Naravno da to je stručna pomoć. Naravno, ako je netko treba još veću stručnu pomoć, onda može potražiti. Ali ona se mora odlučiti. Znači, ako unutra ima blokade, ako unutra ima te neke nemoći, da se ne usudi napraviti iskorak, da se ne poželi udati ili rađati djecu, jer ja sam osobno to imala. Dakle, ja sam bila djevojka koja nije se željela udati i nije željela rađati, nije željela ostati u kući. I šta to govori? To govori da je negdje moja duboka izranjenost. I ja sam donekle, imala sam te predrasude, zašto bi ja svom suprugu prala, jel, kuhala? Zamislite, zamislite takav jedan osjećaj. Ali kada doživimo iscjeljenja, izlječenja nutarnja, onda nama ništa nije teško. Onda je to nama čast, onda mi doživljavamo, rekla bih, poziv. I onda smo, nekako doživljavamo dijete kao jedan dar. Aha, ja imam nekoga koji mi je ponuđen kao dar, povjeren. A imam supruga koji na neki način je moj suputnik. Ne moram se suprotstavljati njemu ili niti on meni. On je za mene, nije protiv mene. Dakle, na neki način prijateljstvo neko susresti u njemu, a ne neko suparništvo. Znači, tu žena treba prepoznati kod sebe te simptome. Što to nju odbija? Zašto je odbija jedan muškarac? Zašto se ne želi udati? Da li su to modeli, jel da, ako smo imali model svoga oca, možda ako je bio loš prema majci, ili ako je umanjivao žensko biće, stavljao iznad muško i tako dalje. Naravno da je to onda neki poremećen pogled prema muškarcu i ženi. I onda će se ipak poraditi na sebi i vidjeti kako je jednakost u jednom i drugom i kako je ispunjenje zapravo tek kada zajednički nešto radimo. Što god stvarali zajedno. Vidjet će se kako se neće tu žena osjećati manje vrijednom. Da će on doći njen čas ako treba i nešto u društvu napraviti. Ali da bude spremna, rekla bih, odreći se nekog vremena da dok to dijete naraste, dok ga rodi i tako dalje. Onda neće poteškoće biti tako nepreživljive. Preživjet će ih itekako, a poteškoće su neizbježne. Jel' tako? Koliko ste učili o hagioterapiji u životu, a koliko u vlastitoj obitelji, na primjerima vlastite djece, i je li različita ona tamo uvjetno rečeno teorija i stvarnost u obitelji gdje se rađaju i treba odgajati djecu? Evo, ja bih rekla da je hagioterapija u čovjeku. Da je ona već u njemu utkana. To je taj duhovno-moralni zakon. Ali tako, ja, kad sam se, to je to moje iskustvo, znači tek kad smo se oženili, ja i suprug, kada smo se vjenčali, ja sam odmah rekla, nećemo odmah dijete. On je rekao, pa makar za godinu dana, ne, za 3 godine. Tako smo nekako se dogovarali, ali ja sam odmah znala što je grijeh. Grijehu ne. Ja znam što je grijeh i odmah sam rekla ne grijehu. Dobro, ne pitam njega ništa, ali tako? I kad čovjek grijehu reče ne, on se na neki način otvara životu. Dijete će doći po prirodi kad treba doći, kad ga pošalje svojitelj, ok? I dakle, i tu se onda događa iz očeve ruke primam. Iz očeve ruke, ne iz svoje, ne onda, onda nisam ljuta, niti na sebe, niti na supruga, jer to primamo dozgor. I to je fenomenalno, ne primam sa zemlje ništa.
Znači, biti u skladu duhovno-moralnog zakona, a to hagioterapija govori. I isto tako kad su u pitanju djeca za odgoj isto. Znači, djete ćemo na neki način životom svojim usmjeravati. Živjeti ja ispred njih duhovno-moralan zakon. Pa će se pitati ta djeca. Pa će sami zainteresirati se i govoriti. A u njima i otkriti koliko je ta ljepota u ženi. Ljepota ona nutarnja. Kako je veličanstveno biti žena. A ne neka jadnica žena. Patnica žena. Znate, nego kako je to biće izuzetno. Kako je sustvarateljica sa samim stvoriteljem. Eto, tako neku ljepotu je zapravo otkriti tog svog postojanja. Jedna od skladbi koju je odabrala naša sugovornica, naša gošća za ovu emisiju je Nemoj me ubit, majko, pjeva Karizma. Na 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 na
Naša gošća Zrinka Marinović-Šarić, HG asistentica i evangelizatorica u zajednici Molitva i riječ, majka je 6 kćeriju. Je li vaše kćeri traže savjete kod vas? Jesu li prolazile možda kroz slična iskustva u pubertetu, u mladosti, kroz ono što ste i vi prolazili? Svakako, pa uvijek je dobro da netko prođe krizu, da čovjek prođe krizu. Nisu sve prošle u isto vrijeme. Ja sam vrlo rano, u 13. godini. Nekada čovjek to prođe, doživljava, jel da, neku svoju krizu. To su ta pitanja, što mi ovo treba, zašto ovo, zašto nepravde, zašto uvrede, zašto me netko odbacuje, zašto me netko ne prihvaća, zašto sam ja drugačija, jel? Zašto sam i nešto. Znači, to su, naravno, nema čovjeka koji ne prolazi krizu na zemlji. I bilo koja dobi. Neko će vrlo rano, neko će kasnije. Ja bih rekla da je bolje da ranije. Nisu one mene pitale, nego to doživljava majka. To majka treba prepoznati u svom vlastitom djetetu kada ono proživljava krizu neku. Treba gledati u njegove oči duha i vidjeti to, naravno, i pripomoći, jer nekada i ne znamo zašto nešto doživljavamo. Nekada i ne znamo zašto se osjećamo tako kako se osjećamo. To je jako bolno. Sjećam se svoje kćeri koja je doživjela zapravo onu svoju tugu, doživjela tugu koju sam ja doživjela. Ja sam nju rodila u 26. godini, a moja majka je tada umirala. I doživjela sam tugu strašnu. Naravno da sam je dojila to vrijeme tugom, rekla bih. A nisam baš puno znala i pazila da mislim, neizbježno je to. I ona je u svojoj 26. godini samo došla k meni i rekla, mama, osjećam tugu, neizrecivu tugu. I kažem, dijete, pa to nije tvoja tuga, to je moja tuga. Znate, to je nešto što se majka jedino može sjetiti kroz što je prolazila, pa dobro dođe da nekada to preradimo i proradimo zajedno. To su, ako smo s njima bili, jel da, ako smo i pratili. Znači, to, sa svakom sam nešto doživjela, svakako. A može li se uvijek znati razlog neke emocije, nekoga osjećaja, nečega kroz što čovjek prolazi? Možete li to uvijek prepoznati dobar HGO asistent? Može li to prepoznati ili je kad to nejasno zašto neka emocija u čovjeku otkud? Dobar HGO asistent po pravilu bi trebao i mogao prepoznati. Znači, po simptomima, kako se osjeća i što mu se događa. Jel? I onda on na neki način po tome može dijagnosticirati koja je to patologija, koja je to bolest, koja je to dijagnoza. I onda po tome dati adekvatnu terapiju. A terapija je uvijek da je bezuvjetna ljubav tu. Da ima netko tko te volio od samog početka, prije nego te itko vidio, prije nego je itko znao za tebe, ljubav te je htjela, ljubav te je ljubila. Ti si željen od samog tvoga početka, u svom nastajanju si željeno biće. To je lijepo čuti, znate. Mi obično mislimo nismo dovoljno voljeni, jer možda nekad dijete je došlo neplanirano i onda naravno da to dijete osjeća se neželjenim, nevoljenim. I kad mu doista, evo, posredujemo tu bezuvjetnu ljubav od samoga bitka, od stvoritelja, koji je istina. To je istina. Njega istina oslobađa onda te nevoljenosti. On se osjeća željen i voljen. I to su HG asistenti, su tu vrsni. Može to. Molitva je, evo, u vašem imenu stoji molitva je riječ, kratko mir, no znademo da molitva, što je molitva i kako može pomagati čovjeku, a na koji način i koju riječ koristite, nudite, imate li još kakve lijekove koje nudite? Uvijek je profesor Ivančić naglašavao zapravo da je molitva onaj razgovor sa živim Bogom. I da je to prostor u kojem je sam Isus i ja, Isus i osoba, jel? Isus i vi. Kad se molimo, onda je to taj trenutak susreta. To nije samo puko nabrajanje riječi, jel da? I naravno da će biti tu i krunica. Ali ako ja krunicu molim,
onda ja trebam posješćivati sebi neprestano. I kad me misli odvedu krivo i kad zaboravim s kim sam, ja se moram vratiti ponovo i moliti i shvatiti, a pa tu je Marija, pa ja s Marijom razgovaram. Ja s Marijom, i da mi je lakše bilo, ja sam znala, vjerujte mi, u kući, skuhati kavu, jednu šalicu ispred sebe, drugu do sebe. Mario, idemo popiti kavu zajedno. I to mi je bilo, olakšalo mi je to. I onda ja bi se vratila ponovo na zdravu Mariju kad mi odu misli u krivo. A riječ mora biti pomazana. Ona ne može biti ona iz znanja. Sad ja sve znam, sad sam ja nešto naučila, sad je to teorija. Sve što je profesor Ivančić govorio, wow, sad ja to znam, pa ću ja to govoriti drugima. Ništa od toga. Ko je veći znanstvenik bio od profesora Ivančića? Ko je više titula imao od njega? Ajme, majko. Mislim, on je toliko znanja imao. To nije normalno. Ali on je, njegova riječ je bila pomazana duhom. Riječ u duhu. Ne ona moja, nego ono kad duh progovori. On je rekao, duh svet je rekao, da će vam se. Eličić je rekao, da će vam se kad zatreba. Ali duh daje govoriti. Duh daje da djeluje u nama. Uzalud moja riječ da djetetu nešto kažem. Ako ja nisam čista sa Isusom, jel? Ako ja ne živim duhovno moralni zakon, ja nisam protočna. Duh sveti ne može kroz mene proći. Ne može onda biti njegova riječ djelotvorna. Jer on je taj koji daje rasti. On je taj koji travi daje rasti i bebi utrobi i čovjeku da razumije i čovjeka da ozdravlja. Duh sveti je lijek. Lijek. A kako naša riječ može biti ljekovita? Često se nađemo u situacijama da nam se netko povjeri, da je netko u našem okruženju u nekim izazovima, problemima, teškom stanju. Naša ljudska riječ, ako smo mi dobrohotni, ako smo čovjekoljubivi, jel tako? Ako nismo zavidni, to je jako su važne te naše grijesi. Znači, važne su naše vrline, jel da, i kreposti, što mi to nosimo u sebi, koliko smo mi bliski sa samim Isusom, sjedinjeni sa Duhom Svetim, onda će naša riječ biti utješna, jer nije dovoljno samo reći, jo, Isus te ljubi, Isus te prvi volio, ako ja tom čovjeku nisam u stanju i nisam spremna dati sve. Sve! Ja se sjećam jednom, kad sam naišla, čekala sam neku djevojčicu iz glazbene škole i naišla jedna trudnica, pozdravila me i rekla je nešto, ja nisam se sjetila da je uopće znam. I ja sam odmah osjetila nešto je njoj. Ali ja sam tog časa odmah znala da njoj treba čak i novac. Ja sam odmah dala novac, odmah dotakla rukom, onda je on odmah izgovorila, dakle, to je naša utjeha. Naša utjeha je djelo. Jao nama ako mi samo tješimo riječima. Onda je to opet ono ljudsko, jao, sad ja tebi riječ i nešto dobro, a ti meni kavu plati. Mislim, ljubav na djelu, ljubav na djelu. Svibanj je i mi ćemo čuti jednu marijansku Mario Svibnja kraljice. Marijo Svibnja kraljice i majko rajskog slavlja, pred sliku tvoju ružice na pozdrav Svibanj stavlja. Sliku tvoju ružice na pozdrav Svibanj stavlja. Sve nas, majko, s njim.
utemeljitelj hagioterapije, pokojni profesor Tomislav Ivančić, puno je puta bio u Međugorju, predvodio je duhovne obnove, predstavio misna slavlja u sudjelovanje desetaka tisuća vjernika. A hagio asistentica, naša gošća Zrinka Marinović-Šarić, nam je kazala kako i ona ima neko iskustvo Međugorja, da joj Međugorje je puno dalo. Što je zapravo, o čemu je riječ? Možete li nam to ispričati i podijeliti s nama, naravno koliko nećemo ući u neku vašu privatnost? Evo, ma bilo su to početci neki, mislim da je to bilo još 87. Ja sam živjela u Kanadi i kad sam se vratila, čula sam Međugorje, ukazala se gospa. Mnogi su govorili da idemo pa ćemo snimati pa ćemo vidjeti što se dogodilo, jel to istina. Ja sam išla sa povjerenjem. Ja sam rekla ja vjerujem. Ja trebam jednu ženu. Ogledalo jedno žene, da se mogu ogledati u nekoj ženi. Ja ti vjerujem, ne moraš mi nikakav znak dati. Ja vjerujem da postojiš, ja vjerujem da si tu. I to mira mi je nešto posebno bila, kraljica mira. Baš mi je trebao taj mir neki. Imala sam već jedno djetešce, nekih 18 mjeseci je bila tako, i naišao je neki autobus i kao jedno mjesto je prazno i ulazim unutra. I išli, penjali smo se gore uz Križevac i znam da su neki skidali svoje cipele i išli bosi. Čak sam rekla, pa zašto, pa hoćete se ozlijediti. I kad su, kao, oni su samo išli. Poslije su mi rekli, vidjeli smo te kako si ti skinula, a ja se tog ne sjećam. Skinula sam i ja, išla sam bosa uz Križevac. I vraćali smo se, već je bilo kasno, na noć, pa smo išli poslije, znam samo da je bio mrak. Ne sjećam se puno svega, ali kad smo se vraćali iz Križevac, ja sam počela povraćati. I onda su me zezali, kaže, bit će si trudna. Ja kažem, pa nemoguće da sam trudna, pa imam bebu doma, 18 mjeseci. I onda ono, stvarno kao ono, ja kažem, ako sam trudna, zvaće se Marija. A zanimljivo, ja sam bila trudna, okay, a samo su se očitovali znakovi moje trudnoće i zato sam i dala mojoj kćeri Ana Marija. To mi je bilo vrlo znakovito, ali kad sam došla na misu u crkvu, ja sam doista osjetila te njene ruke. Majko Mira, ruke svoje stavi na nas, to mi je nešto izuzetno. Ja sam doslovno osjetila ruke i osjetila sam taj jedan mir majke. Mir žene. Mir žene i mir majke. Znate da je žena jako uznemirena inače. Najveći problem je od uznemirenih žena. Žena uvijek nešto u nemiru, uvijek nekoj brizi, tjeskobi. Znate, to ne znači da ja od tad nisam doživljavala brige i tjeskobe i nemire, ali to je jedan, kad god, ja i sad i ovog će sekunda, meni kad dođe nešto, kad ja trebam mir, ja autom i sama nikom ne kažem, i ravno iz Samobora do Zadra i onda iz Zadra do Međugorja i gore na Križevac. I kako meni to lako ide. Rekli ste da dugujete puno međugorskoj majici. Upravo to. Da, zato što mislim, jako puno. Stvarno sam osjetila da sam dobila po njoj jako puno, po tom miru. I kad god odem opet. Nedavno sam imala jednu tešku brigu. Kćer mi je trebala u bolnicu i tako dalje, operaciju ili nešto. Joj, mislim se samo da imam majku. Majka mi je davno umrla. Kao pa da se mogu izjadati. I onda doslovno čujem Isusa, i šta bi ti? I šta da imaš majku? Šta bi joj rekla? Ti bi joj skrila. A šta bi ona tebi rekla? Ma šta bi ti ona tebi rekla? Ne može ti ništa pomoći. I onda samo kaže, ma imaš majku. I to je bilo meni, evo, odmah sam otišla u Međugorje. Samo sam rekla, majko, to je bitno. Osjetila sam čak i kad sam prespavala tamo, kako sam osjetila da me, evo, kod nje toplo ugrijala. I ne mogu opisati, ali svaki dio, ali često znam evo iz vaših krajeva, iz Međugorja, i potrebite žene ugostiti doma kod sebe i u nekim svojim mukama, u nekim svojim potrebama. Ima nas svuda. Tako da ja uvijek doživljavam taj jedan dug majci Mira, majci kraljici evo Međugorskoj Mira. I držala sam tamo i seminare, zapravo jedan svećenik
Fadrđan, Zirske. On je dovodio mlade, 40-50 mladih iz cijelog svijeta zapravo. I tamo sam držala dosta seminara. I tribine su bila, sjećam se, tako, imala sam divna iskustva. Dođete li i obiteljski katkad u Međugorje ili s nekim od djece, sa suprugom ili uvijek sama? Svakako, kad nam je bilo isto tako jednoj kćeri kriza, doslovno je rekla, ma odvedite me Isusu. Samo je to izrekla, onako, kao nekako je bila neka povrijeđenost, rekla bih, iz crkve ili nešto, i onda je osjetila tu neku malu odbojnost, jel? I ja i muž smo išli sami na Križevac, ali molili smo profesora Ivančića križni put, i onda je moj muž gore na vrhu rekao, kako je zanimljiv Isus, koliko puta je pao, ali nikad nije odustao. Kao da je prvi puta čuo to. To je bilo fenomenalno, nosili smo zaista svoju kćer u srcu gore. A sa djevojčicama ja sam išla uvijek. Ja sam druge godine išla sa bebama. Moje dijete je znalo biti jedno godinu dana, jedno 6 mjeseci, jedno 4 mjeseca, svi pet smo išli zajedno. Mene nije zanimalo koliko ko ima, kad mi imamo šansu, mi idemo. To su bebice bile, pa smo išli gore. Ona Križevac mi je najbitniji je Križevac, svakako da idemo tamo i pod brdo, ali Križevac je malo teži, pa je to nekako izazovnije. Bebe smo nosili u rukama. Sve djevojčice su isto išle. I kad su veće, ne, to je normalno, to doživljavamo. Ali ne znam, nosi nas nešto. Koja još iskustva imate iz Međugorja? Što je ono što vas najviše privlači? Ajme, majko, toliko ja toga imam. Da, a sad se ne sjećam što bi sad izabrala od svega ovoga. Da je pričamo, pa mi se sjetila. Recimo, kako vam je misno slavlje u Međugorju, gdje je uglavnom nazočno jako puno ljudi, pa imate li iskustvo ispovjedi u Međugorju? Klanjanje? Da. Jedno sam toliko klečala, valjda je sve bilo. Bilo je i krunice, i misa, i ukazanje, i sve sam priklečila, nisam znala da sam priklečila. Isto tako ispovjedi. Ovo je bilo iskustvo nevjerojatno. Moj brat, koji je dobio teški rak, jel? Rekao mi je, sestro, vozi me u Međugorje. Doveza sam ga u Međugorje i samo me uzeo za ruku i s druge strane svoju ženu i kaže, majko, došao sam ti, spreman sam ići. On je došao tražiti zdravlje. On je samo rekao, spreman sam ići. I tamo smo, tamo sam gledala da nekog svećenika, da ga ispovjedi. I naišla sam na jednog svećenika koji me nije razumio, govorio je francuski, ali moj brat zna i engleski i francuski. Engleski, a ovaj svećenik je znao i engleski. I molila sam ga, molim vas, evo tu je moj brat, treba ispovjed, treba blagoslov, treba dodir. I onda je taj svećenik rekao da žuri, da mora, pa sam mu rekla da treba, da je u potrebi, i on se okrenuo. I tako je nešto zanimljivo bilo, oni su se tako zagrlili i ispovjedio ga. Nevjerojatno, moj brat je rekao, sestro, kad umrem, govorit ću Bogu da radiš najbolji posao. Da, kaže da je najbolji posao odvraćati čovjeka, do čovjeku donijeti radosnu vijest, čovjeku novi, Isusa ga, susresti ga sa Isusom, reći mu ko mu je majka. Reći, ko je žena? Ko je odvjetnica žena? To je braniteljica svih žena. Ona je odvjetnica žena. Zato sam tu pjesmu napisala svoje kćeri kad su je pozvali na Marija Festa. Tad sam se sjetila, ja kažem, Marijo draga, majko Božja, pa brzo mi pomozi u toj pjesmi. Piši je. To je hagioterapijska pjesma. Da, lako je, uvjetno rečeno, donijeti Božju riječ onomu tko traži gospodina, tko je otvoren, ali kako danas donijeti Božju riječ ovolikom broju ljudi koji, čini se, kroz grijeh idu u propast? To je, čini se, danas dosta vidljivo, iako moramo to naglasiti, također svijet vapi za duhom, za dobrom, ali mora se priznati da ima veliki broj ljudi u ovom modernom vremenu koji, nažalost, idu u vlastitu propast, čak i svjesno. I slažem se s tim, tužna je to istina, ali ja bih krenula od sebe. Znači, ako ja odvojim čin od tog počinitelja, grijeh njegov od tog griješnika, i ako ljubim i dalje tog griješnika,
ljubim ga, da on osjeti da ga netko ljubi, da ga netko ljubi ko nije takav. Znate, ljubav se osjeti. Taj čovjek čezne da ga netko prihvati, da ga netko voli. Unatoč tome što on čini, mislim, ja se nagledam tih grijeha u hagioterapiji. Vjerujte mi, u hagiopacijentima. Dakle, ljubav. Ako ga ljubim, odvojiti ga od onog što on čini, to su čudesa. Kad ta će se oni obratiti? Zapamtite. Isus će doći kad ponudi svima spas. On je za svakog čovjeka umro. Mnogi su u Međugorju upravo doživjeli i tjelesno ozdravljenje, ali puno, puno više slučajeva duhovnoga, duševnoga ozdravljenja. Dakle, tko traži gospodina, naći će ga, ali evo, treba otvarati ljudima oči za gospodina. Koliko vi možda na vašim seminarima, na nekim predavanjima, tribinama i drugdje gdje se susrećete s ljudima, donosite ljudima nešto novo i koliko uspijevaju tada prepoznati Krista kao najvažniji cilj u životu? Da, evo, upravo je tu profesor Ivančić pridonio jako puno. Znate, ono kad rečemo onako religiozno, pojam Isus, Gospa, Gospa Marija, Bog, Božja, Majka Božja, Gospodine, Gospodine, znate ono, onda je valjda to tako postalo jeftino, tako postalo onako, ne hvata se ta riječ. I onda upravo tu u hagioterapiji meni su znali na predavanjima, poslije predavanja reći ljudi, jer mi tu ne upotrebljavamo termina ni Isus ni Bog na hagioterapijskim predavanjima ako nisu u sakralnom prostoru. Ako nismo u sakralnom prostoru. Mene evo škole zovu i kažu, gospođo, ovdje mi održite predavanje, ravnatelji. I kaže, ali ne spominjete riječ ni Bog, ni Isus, ni Gospa, ništa, molitva ni vjera, jel tako? Naravno, da onda ne smijem i da onda idem hagioterapijski i vjerujte mi, ljudi mi priđu i kažu, ja sam doživjela Isusa dok ste govorili, suze u očima. A isto tako su mi zanimljive kada mi priđu, nedavno mi je jedna mlada, kaže da je to četvrto dijete, gospođo, ovo dijete je odavde došlo, ovdje sam ga začela u srcu, kaže, na vašim predavanjima. Sam toliko bila sretna. Presretna, imam takvih iskustava divnih. Što je još? Isto tako. Da, recite. Evo, isto ono bilo je jedno dramatično iskustvo kada mi jedan otac kaže, gospođo, molim vas, moj sin govori vaše ime i kaže, dovedite mi gospođu Zrinku. A on je bio u Vrapču, na psihijatriji. A ja sam tek imala neku operaciju, štitnjaču vadila. Mislim, sajme, pa ne mogu, molim vas, idite, mi ćemo vas voziti, dobro. I imao je tešku psihozu, to je bio slučaj strašan. Mene je uhvatio strah ispod bolnice, kada mi je njegova majka pričala šta se dogodilo, kako je imao. Ono, vezali su ga, pa su ga policija i svi su, jel tako, tako su ga odvezli u bolnicu. Ja sam doživjela strah, ono, kako, Isuse, što radiš od mene? Isuse, ja to ne mogu. Isuse, ja ne idem unutra bez tebe. Gospodine, ja nemaš ništa od mene. Nemaš od mene ništa dobiti. Ja sam jadna. I ja, Isuse, na tvoju riječ idem. Pa baš me briga šta bude. I onda ono, doslovno sam mislila, uhvatit će, bit će mi, znate što. To sam njegovom ocu poslije nekoliko godina rekla. Jer mi je rekao, kad me vidio, spasili ste mi sina. Ma nisam ga spasila ja. Taj sin njegov, visoki. Kad je on mene zagrlio, kad je on kao beba na moje rame stao i zaplakao, to je nešto nevjerojatno. Valjda je samo trebao jednu vjeru, povjerenje da netko vjeruje u njega. Nekad nam treba samo jedan čovjek da nam vjeruje. Samo nekog se uhvatiti. I ima li još možda nešto što želite kazati u ovoj emisiji, da nismo dotaknuli pitanjima ili neku poruku za kraj? Joj, kao da smo malo govorili majkama, ženama. O njima sve ovisi. Tako nam treba žena hrabrih. Žena koje vjeruju da onaj koji daje život, da je onaj i vodi taj život. Da on skrbi sve za to dijete. Da će on sve dovesti, izvesti na dobro. Kad tad
On je precizan Bog. On zna kako, na koji način. Koliko god nama izgledalo nemoguće. Evo, stvarno vapaj imam baš onako prema djevojkama, prema ženama, suprugama, majkama, da se stvarno ohrabre i da se zagledaju samo u jednoga, a to je muškarac, Isus Krist. Bog i čovjek. Nama treba muškarac, nama ženama. Nama treba muškarac s kojeg smo sigurne. Muškarac koji razumije, koji se osjeća, koji može, koji je sila, koji je snaga, koji je nježnost. Upravo to imamo u Bogu. Bogu čovjeku, Isusu Kristu. Ono, tako bi silno željela da se požele obratiti i da otkriju da se trebaju iscjeljivati, ozdravljati iznutra, da su ranjene jako. Ranjena žena je najopasnija žena. Ona stvara probleme, ona potiče na nešto opasno. Jel? Ona se usudi raniti svoje tijelo, svoje dijete i onda strašno trpi od te krivice. A onda želi tu krivicu ubiti, pa onda napraviti neke pokrete. Ja sam imala jedan pokret, moderna hrvatska majka, četvrto i daljnje dijete. To je u Kanadi bilo, još dok sam tamo predavanje držala i radija neka vodila. Ali eto, žene drage, obratite se. I s ovim riječima završavamo večerašnju emisiju Susret, u kojoj je gošća bila Hagio asistentica i evangelizatorica u zajednici Mir, Molitva i Riječ, Zrinka Marinović-Šarić, supruga i majka šest kćeri. I bila bi to još jedna emisija Susret koju je tonski realizirao Anton Vasilj, uredila i vodila Višnja Spajić, a za kraj još slušamo Željku Marinović i Majci Mira. Došli smo ti, majko draga, sa svih strana ove zemlje, donijesmo ti jane svoje i u njima svoje želje. Pogledaj nas u tješi, svoje ruke stavi na nas, svome sinu preporuči, majko mira moli za nas. Pogledaj nas u pješi nas, svoje ruke stavi. Yeah.